No, činjenica je da je ovakav način komunikacije ipak novost. Vi ste prosvjednike pozvali na kavu i čaj, to vaši prethodnici nisu radili. Kako to? Je li to zbog toga što ste i vi prosvjednik s iskustvom? Pa ima istine na neki način da i sam bio na suprotnoj strani i to je važna stvar. Jednako tako i policajac koji primjenjivao ovlasti policijske. Mislim da je važno imati ovu ljudsku gestu, znači sa ljudima razgovarati, jer sam vidio da zapravo nema nikakvih loših namjera i da treba sačuvati prije svega ono što je važno za Hrvatsku, a to je pravo na demokratsko izražavanje svoga mišljenja i mislim da ćemo nakon nekog vremena postići varijantu da sačuvamo i jedno i drugo, i javni red i mir i ljudima priliku sigurno da mogu izraziti svoje mišljenje, ma koliko se ono meni sviđalo ili nekom drugom ne sviđalo. No, činjenica je da odnos prosvjednika i policije nije idiličan. Sjetimo se Varšavske, privođenja građana koji su mirno prosvjedovali, sjetimo se Radićeve, sjetimo se Maksimirske, Splita, bilo je ozlijeđenih i s jedne i s druge strane. Isto tako, osiguranje gej parade u Zagrebu proljetos pokazuje da se, kada se hoće, zaista može osigurati i takav jedan skup. Je li problem u zakonu ili u provođenju zakona? Moj cilj je da policija radi svoj posao sukladno svojim zakonskim ovlastima. Pri tome je treba obraniti ukoliko ih zakonito primjenjuje. Jednako tako strogo kažnjavati ukoliko se dogodi situacija da to ne rade sukladno zakonu. Nikad policija ne može biti simpatična kad primjenjuje ovlasti, bilo to prema osobama koje su u prosvjedu ili u sličnim situacijama, ali nažalost takvih scena možemo vidjeti svuda po Europi, po svijetu. Naravno da policija tu ne može biti simpatična, ali prije svega služimo da štitimo zakon i u tom dijelu ću ja uvijek braniti ako je policija zakonito postupala. Nadam se da i u ovoj taktici postupanja, to je nešto što je jednako važno, uvijek nastojite primijeniti šta blaži način prisile, pa na neki način i ovi razgovori, nema potrebe za dolaziti u sukobe. Vjerujem da mogu pomoći policiji u sljedećim situacijama, da i oni dobiju poruku da nema potrebe za eventualnim prekoračenjem ili da se posluže svim onim što je na raspolaganju, mogu to riješiti na najblaži mogući način. Hoćete li mijenjati zakon, ukinuti zabranu okupljanja i prosvjedovanja na Markovu trgu? Točno je, to su bile naše predizborne najave. Istina je, pripremili smo već nacrt, on će vrlo skoro u vladinu proceduru i zatim pred Hrvatski sabor. Namjera je da se upravo omogući i na Markovom trgu, na mjestima na kojima logično ljudi žele izraziti svoje nezadovoljstvo prema ovoj vladi ili prema zastupnicima u Saboru ili prema nekoj budućoj, da to bude na tom mjestu. Postoje određena ograničenja da pri tome ne blokiramo rad vlade i Sabora. Ali prosvjednici će moći na Markov trg. Naći ćemo mjeru i to će biti vrlo skoro u Saboru. Najavili ste i skoro osnivanje odjela za nerešene slučajeve. Kada će to zaživjeti? Nakon donošenja novog zakona o policiji koji mora proći monitoring i jednako tako dalje zelenog svjetla od strane Europske komisije, vjerujem da tada stupa i prilika da se primjene upravo ti novi odjeli, odnosno to je jedna intencija od strane ministra da osigura policiji koji taj posao mora raditi da takvi odjeli zažive. Ja vjerujem da su to ozbiljni zločini koje ne možemo tek tako ubrojiti u redovnu statistiku koja je postojala, ne možemo se pomiriti sa nekim slučajevima koji su ostali neriješeni. Na primjer, ubojstva Milana Levara prošlo je 12 godina. Istina. Ne samo Milan Levar, bilo je nažalost 175 neriješenih ubojstava, sigurno ima mnogih tih slučajeva koji jesu prilika da ljudi se specijaliziraju i upravo da rješavaju to ne kroz redovni posao, nego sa ciljem da uostalom vrlo lako će se moći mjeriti je li to kvalitetno odrađeno. Jer će kod njih mjerilo biti jesu li riješili ili nisu riješili neki slučaj. Pitanje je li kvalitetno odrađeno, odnosno nekvalitetno odrađeno, ili je postoje, odnosno ili nije bilo političke volje da se riješe. Moram reći da nigdje na svijetu nisu sva ubojstva riješena, da najteži slučajevi poneki ostanu i skriveni.
Ja ne bi dao tako možda ocjenu je li bila neka želja da se zataška ili skrije. Mislim da mi sa svoje strane moramo napraviti Govorimo maksimum. sad konkretno o ubojstvu Milana Levara. Pa i ja sam bio nakon toga 3 godine ravnatelj policije, dolazili smo blizu do signala, vjerujem da će u ovim novim postupcima biti prilika sigurno da se pronađe. Nikad policija ne može obećati, ja ne očekujem od njih da mogu kazati da će razriješiti sigurno slučaj, ali inzistirat ću kao ministar i to je moja poruka da ćemo napraviti maksimum sa svoje strane da ne ostane i taj i drugi slučajevi neriješeni.